Evo, zahvaljujem Mateji. Još traje ova sjednica, tako da ispričavam se na malo kašnjenje. Jako mi je drago da je došlo do ove tematske sjednice danas. Dakle, ja sam predložio da mi organiziramo ovu sjednicu o prizivu savjesti. Do nje je prilično brzo došlo i to mi je drago. Što se tiče rasprave, rekao bih da je jako dobro da nitko nije doveo pitanje samog instituta priziva savjesti. To mora ostati kategorija koja je zaštićena, liječnici su to potvrdili, ali i pravnici. Prema tome, ovi napadi, bih rekao, na liječnike koji se pozivaju na priziv savjesti nije dobra pojava. Ovo pitanje nas dijeli, ne slažemo se svi konkretno o činu pobačaja, međutim, moglo bi se reći da postoji široki konsenzus da liječnici imaju svakako pravo odbijati takav zahvat. Kako će to država regulirati u ovim okolnostima, ostaje otvoreno pitanje. Evo, ja sam voljan odgovoriti na svako pitanje. Dobro, nisam još pročitao taj program, zanimalo bi me što misle konzervativni članove HDZ-a, da li se slažu s tim, to je očito novi Plenkovićev HDZ. Ja mislim da je to odraz jednog općeg relativizma koji vlada, oni se pozivaju na demokršćanstvo, očito kršćanski dio tog naziva sve manje znači u HDZ-u i zato mi je žao. Domovinski pokret i dalje čvrsto brani zajednicu, dakle brak između muškarca i žene kao temeljnu zajednicu i osnovu za obitelj. Mislim da to će nas i dalje u društvu dijeliti, to će ostati i dalje, ja mislim, aktualno pitanje, ali ovaj trend u HDZ-u koji vidimo da ide u smjeru zapravo prihvaćanje određenih promjena pa i običaja upućuje da je to drugačiji HDZ koji nije u stanju više braniti demokršćanska načela na pravi način. I ako možeš pitanje, danas je sa glasanjem skinut Zakon o sigurnosti u cestovnom prometu, vlada nije odgovorila na amandmane. Da. Što mislite, slušati u oporbu ili nešto drugo? Mi smo upozorili na to što cijela liječnička praksa je jako protiv ovih izmjena. Dakle, radi se o famoznom članku 37 u ovom novom zakonu i mislim da to otvara jako puno pitanja i nije iznenađenje da liječnici se protive. Tako da meni je žao da HDZ je odbio čuti naše prijedloge, idu i dalje logikom da imaju većinu pa će to izglasati, makar bilo ozbiljnih razloga zašto taj zakon nije dovoljno dobar da se danas izglasa. Tako da žao mi je, mislim da liječnici su u pravu da ovaj odnos, sveti odnos između pacijenta i obiteljskog liječnika se sad narušava i otvara se mnogo pitanja koje zapravo vodi nas u krivom smjeru. Možete nam reći vezano za priziv savjesti i odmah roke, rekli ste da to treba biti kao kategorija, a kako mislite da bi država trebala organizirati da u barim svim općim bolnicama bude po bar jedan dijepor koji bi omogućio ženama da ostvare svoje pravo? Evo, jako teško, jer govori se tu puno o slobodama, o raznim slobodama, međutim istovremeno se govori što država mora činiti, da dakle neke zemlje na neki način prisiljavaju liječnike. To je rekao ministar Beroš, me zanima u praksi. Da, kažem, tu je jako teško jer je teško uskladiti ta dva stava, recimo, što bi bilo ako imaju pravo na to da svi ginekolozi odbijaju taj zahvat, šta onda, kako će država to riješiti, na koji način će omogućiti to u svim bolnicama. Dakle, imamo jednu situaciju koju nije lako riješiti, međutim, ovo što ministar Beroš radi, da šalje upute bolnicama i na neki način stvara popis liječnika koji se pozivaju na priziv savjesti kao neka vrsta lista osumnjičenika, nije dobra pojava. Dakle, ja upozoravam još jednom da liječnici su zadnji koji bi trebali biti prisiljeni da određene stvari rade koje nisu u skladu sa njihovom savješću.